Hvala poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovani ministre, poštovane kolegice i kolege. Većina problema koje ću vam navesti u ovom zakonu sam ja osobno osjetio na svojoj koži. 2016. godine supruga i ja smo se vjenčali, nakon dugogodišnje veze bili smo podstanari u to vrijeme. U tom periodu naših života imali smo ozbiljne razgovore o odlasku u inozemstvo. Puno je razloga bilo koji su nas naveli na takvo razmišljanje, ali najveći razlog je bila financijska nesigurnost koju smo imali iz mjeseca u mjesec. Nismo osobe koje se boje rada. Žena je radila tijekom studija i uspješno magistrirala. Ja sam odmah nakon završenog studija krenuo s poslom. Imali smo ispodprosječne plaće za Grad Zagreb u to vrijeme i nije nam bilo jasno kako životni standard dvoje ljudi s fakultetom ne može biti bolji od onoga što smo imali. Ipak odlučili smo ostati u Hrvatskoj i boriti se ovdje za svoju budućnost. Kasnije te godine odlučili smo riješiti stambeno pitanje i krenuli u potragu za stanom. Nije nam imalo smisla plaćati podstanarstvo kad nam je rata kredita bila tek nešto veća, tj. skuplja nego podstanarstvo. Početkom sljedeće godine pronašli smo stan čiju kupnju bi mogli financijski izdržati i koji je zadovoljavao gotovo sve naše potrebe. Dogovorili smo se za cijenu i vlasniku dali uistinu simboličnu kaparu te krenuli rješavati sve što je potrebno za stambeni kredit. U međuvremenu smo saznali da nismo kreditno sposobni za kupnju stana zbog novog Ovršnog zakona koji je nastupio na snagu 1. siječnja 2017. godine. Ubrzo nakon toga kreće totalna ludnica na tržištu nekretnina. Država daje subvencije za stambene kredite, cijene nekretnina divljaju, mi nismo kreditno sposobni jer sam ja nedavno promijenio posao i nisam imao 6 isplatnih lista kod novog poslodavca. Vlasnik stana kojeg smo tražili i našli gotovo godinu dana je dobivao bolje ponude nego što smo mi dogovorili. Ali uz sve te loše vijesti dolazi jedna dobra, saznajemo da će naša obitelj biti veća za još jednog člana. No problemi su još uvijek bili prisutni. Sjeli smo sa svojim obiteljima, predstavili im svoje probleme, ubrzo nakon toga preselili smo se u stan jednog člana obitelji i tražili rješenje problema kreditne sposobnosti. Nismo ga našli, ali zahvaljujući isključivo dobroj volji vlasnika stana koji je odbio druge ponude i koji je čekao da postanemo kreditno sposobni, bili smo u mogućnosti kupiti stan po dogovorenoj cijeni. Imali smo sreće za razliku od nekoliko naših prijatelja koji nisu bili te sreće. U tom periodu jedna od glavnih vijesti bilo je subvencioniranje stambenih kredita koje je Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja na čelu s tadašnjim ministrom Štromarom provodilo. Na upit supruge hoćemo li se prijaviti na subvencioniranje odlučno sam odgovorio da nećemo. Nećemo jer država nikada ništa ne daje besplatno, nikada, baš nikada. Što se s ovim odmakom vremena pokazalo istiniti. Ova i ovakve subvencije s kojima se država miješa u tržište ne rješavaju ničije probleme, one ih stvaraju. Kao što smo mogli čuti od ministra Horvata danas, prijedlog izmjena i dopuna Zakona o subvencioniranju stambenih kredita je piše u objašnjenju, Zakon o subvencioniranju stambenih kredita donesen je u svrhu poticanja demografske obnove društva, urbane regeneracije naselja te smanjenja iseljavanja mladih obitelji. Ova rečenica je sumirala sve ono što ovaj zakon od 2017. godine do danas nije uspio napraviti. Ali krenimo redom. 27. travnja 2017. godine predsjednik Vlade i svoje Vlade je raspustio 3 ministra. 2 mjeseca kasnije Središnji odbor Hrvatske narodne stranke izglasava buduću koaliciju sa svojim novim partnerima HDZ-om i zauzvrat dobiva 2 ministarske fotelje. 9. lipnja 2017. godine nova većina izglasava Blaženku Divjak kao novu ministricu obrazovanja i znanosti te Predraga Štromara kao potpredsjednika Vlade i ministra graditeljstva i prostornog uređenja. Rad ministrice na sreću nas i naših budućih pokoljenja možemo i trebamo zaboraviti, ali na našu žalost i žalost svih mladih u RH ostavštinu i posljedice bivšeg ministra Štromara i svih njegovih odluka još uvijek osjećamo. Nakon što je HNS preuzeo palicu ministarstva krenuo je njihov master plan subvencioniranja stambenih kredita. Nakon odmaka vremena i analiziranja utjecaja ovih subvencija jasno je vidljivo da mladi nisu profitirali odnosno uštedjeli ovakvim takozvanim poticajima. Štoviše, u puno goroj su situaciji nego što su bili prije subvencija. Subvencija je bila zamišljena kao poticaj koji će pokriti dio anuiteta kako bi omogućila mladima rješavanje stambene situacije. Hrvatski suverenisti se slažu da je stambena situacija mladih jedan od ključnih problema koje trebamo riješiti kako bi ih zadržali u Hrvatskoj, no ovakvi poticaji su im više odmogli nego pomogli. Subvencioniranje stambenih kredita dovelo je do inflacije cijena nekretnina.
što je značilo da su svi oni koji su kupili stanove prije subvencije, kao što smo to mi napravili, bili zapravo u jednakoj, ako ne i u boljoj financijskoj situaciji kao i oni koji su kupili stan sa subvencijom, koja je svojom pojavom na tržištu poremetila cijene nekretnina. Analize HNB-a su potvrdile da je ovaj poticaj povećao cijenu nekretnina na tržištu, a povezanost ovog poticaja s predloženom regulativom HNB-a bankama kojim se traži da stambeni krediti ne prelaze 2/3 prosječne plaće zbog odredbi koje su usvojene promjenama i izmjenama Ovršnog zakona iz 2017. godine, dovele su mlade ljude u Hrvatskoj pred nemoguću misiju uopće dobivanja kredita. Sve ovo doprinijelo je da su danas nekretnine u Hrvatskoj nepovoljnije nego što su bile prije miješanja države u tržište sa subvencioniranim stambenim kreditima. A uopće ne želim pomisliti o situaciji u kojoj se nalaze oni koji nisu zadovoljili te uvjete. Dalji neuspjeh i otežavanje života mladih možemo pronaći u ukidanju porezne olakšice za prvu nekretninu koja je nastupila 2017. godine. Takvom odlukom kupnja prosječnog stana od 50 m2 poskupila je između 20 i 30 tisuća kuna. Kada je bio upitan o ukidanju ove olakšice za mlade, ministar financija Zdravko Marić opravdao je taj potez obavezom usklađivanja s europskim direktivama po kojima svi kupci nekretnina trebaju biti u ravnopravnom položaju, a pod sadašnjim propisima izuzeće se odnosi samo na ljude koji kupuju stare stanove, ne i nove koji su opterećeni PDV-om. Kasnije te godine ministar je opravdavao ukidanje ove olakšice sa upravo ovim subvencijama koje su drastično pogoršale šansu mladima da si osiguraju stambeno pitanje, što nije doprinijelo ni demografskoj obnovi ni sprječavanju iseljavanja mladih. U 2017. godini kada je krenulo subvencioniranje stambenih kredita, prema podacima Državnog zavoda za statistiku iz Hrvatske je odselilo 47 352 osobe, gotovo 30% više njih nego prethodne godine. Trend odlaska se nastavio i 2018. i 2019. U te 3 godine Hrvatsku je napustilo gotovo 130 000 sposobnih, obrazovanih mladih ljudi. Brojke je teško vizualizirati, ali zamislite si da u 3 godine grad Rijeka napusti Republiku Hrvatsku. Danas još uvijek svjedočimo egzodusu mladih, obrazovanih Hrvatica i Hrvata koji traže bolji život za sebe i svoje buduće obitelji. S ove govornice vas molim da ne pomažete mladima, okrenite se gospodarstvu koje će imati porezni kontinuitet, glavu, rep i plan razvitka gospodarstva. Odustanite od nepotrebnih nameta, državnog protekcionizma, nelojalne konkurencije i kojekakvih subvencija te omogućite mladima da mogu živjeti, raditi i stvarati u RH u životni standard koji zaslužuju. Hvala.